Molimo navijače Dinama na sjevernoj tribini, nemojte upotrebljavati pirotehnička sredstva. Molimo navijače Dinama na sjevernoj tribini, molimo vas nemojte upotrebljavati pirotehnička sredstva. Molimo i navijače Dinama na sjevernoj tribini, nemojte koristiti pirotehnička sredstva. Poštovani gledatelji, posljednja treća izmjena igrača u Hajduku. Igro napušta s brojem 21 Žajro, a u igru ulazi igra s brojem 7 Adam Đurđo.